Zastupnici čekaju sjednicu Skupštine, ali sjednice nema. Niko od pozvanih nije došao, ni sindikat, ni uprava, ni nadzorni odbor, ni predstavnici federalne vlade. Tu su posmatrači i uglavnom opozicija. Vidno razočarana, sumnja kaže nam da su uopšte pozvani. Mi imamo brojna pitanja. Ko želi izmjestiti proizvodnju iz Goražda? Ja vjerujem da se u narednom periodu ovo desiti. Da će se donijeti odluka o formiranju novog nadzornog odbora koji će promijeniti onu odluku starog nadzornog odbora, imenovati novo rukovodstvo i krenuti u podjelu dobiti Gineksa. Ogroman kapital je trebao da iscuri iz ovih prostora, kao što treba i stanovništvo sa ovih prostora da iscuri, jer su to, po mom mišljenju, strateški planovi nekih pojedinaca i ljudi koji kažu da je ovo trusno područje, da je ovo nesigurno područje i da kompletan Gineks treba iseliti iz Goražda i napraviti neke fabrike na drugom prostoru. Zastupnici vladajućih stranaka kažu da su se okolnosti promijenile da bi sjednica samo dodatno ispolitizovala Gineks, te da je dijalog s vladom urodio plodom. Slično kažu i u sindikatu Gineksa uz poruku. I pouku vlastima i upravljačkim strukturama da više nigdje ne nalaze u ovakvim avanturama političke zavrzlame. Da u konačnici oko dobiti i ličnih interesa smjenjuju sposobne, a postavljaju podobne. Ono što moram reći, evo, do sad što je urađeno, vidimo da se situacija smiruje. Ja moram reći, ako bude potrebe za zakazivanjem nove vanredne sjednice ili kao tačka na redovnoj sjednici, mi ćemo kao kolegi, ja kao predsjedavajuća Skupštine, zakazati sjednicu. Današnja sjednica mislim da bi dodatnu politizaciju izazvala i dodatno uvlačenje politike u Unis Gineks DD Goražde, tako da mislim da je bespotrebna današnja sjednica obzirom da je ono što smo mi praktično željeli postići već postignuto. Naredne sedmice u Gineksu će biti održan sastanak svih direktora iz namjenske industrije, kaže kantonalna premijerka. Odbacuje, kako kaže, sve špekulacije koje su se prethodnih dana pojavile u javnosti. Ja zaista za iznošenje bilo koje tvrdnje, pogotovo koja ima tako tešku pozadinu, voljela bih da imam čvrste dokaze. Nama je u interesu da se ove tenzije smire, jer radnici rade na takvim mjestima gdje ne mogu biti pod stalnim pritiskom, da li će ostati bez posla ili ne. Nakon posljednje sjednice federalne vlade, resorni ministar Đinđić je saopštio da je došlo do pozitivnih pomaka u kontekstu Gineksa. On je kazao da će sva akumulirana dobit ove kompanije ostati u Goraždu, da će biti uložena u unapređenje tehnologije i nova zapošljavanja. Po svemu sudeći, još dugo ova kompanija će biti u fokusu javnosti. Azira Hrustemović, BHT1, Goražde.